došli na početak kraja jedne ekološke travestije koja traje 18 godina, 10 mjeseci i 13 dana u našem Varaždinu. Ovih gotovo 100.000 tona baliranog otpada koji se od 2005. do 2011. tijekom više od 6 godina prikuplja u gradu Varaždinu, susjednim općinama i stavljano ovdje na vodozaštitno područje, čime je napravljen dodatni ekološki zločin prema građanima Varaždina, konačno će otići u povijest. Temeljem provedene javne nabave i natječaja, tvrtke, konzorcije, ponuditelja, zajednica ponuditelja Cezar i His dobili su ovaj posao. Danas će službeno krenuti prve vale na mehaničko-biološku obradu i u roku od manje od godinu i pol dana ovaj prostor gospodarske zone, za koje već možete vidjeti da je ova zona uređena, da imamo prometnicu, da imamo svu moguću infrastrukturu od optike preko vodovoda, struje, imamo prometnicu sa LED rasvjetom, imamo investitore koji žele doći ovdje i koji će otvarati nova radna mjesta i na taj način će grad Varaždin dobiti jedan novi zamašnjak. Dakle, ovo je početak rješavanja bala. Zaista sam sretan i ponosan što smo došli do ovoga trenutka. Hvala.